godine, uvježen prvog benefit Sabora, ključno govor predsjednika u tom dobro krug razvoja Hrvatske i slobode i samostalnosti i gradnje institucija i u konačnici, naravno, evo i 30 obljetnica međunarodnog priznanja, zaokružen put tri ključna, vitalna desetljeća za hrvatski narod, ostvareni su sve strateške nacionalne zadaće i članstvo u Europskoj uniji, članstvo u Sjevernoatlantskom savezu, na kraju su u šengenskom prostoru, na kraju ovog područja. Ovoga ljeta i službeno će biti otvoren Pelješki most, koji ćemo jug Hrvatske sa ostatkom zemlje, na taj način sa izrazito suverenističkim potezom zauvijek spojiti Hrvatsku. I mislim da pred nama u ovom četvrtom desetljeću razvoja ostaje na početku unapređivanja gospodarstva, dizanje socijalnog standarda, ravnom i regionalnom razvoju i cjelovitog koraka sa razvijenim članicama Europske unije. U tom procesu bitno je da na današnji dan posvetimo misli Hrvatskoj državi, povijesti našim velikanima, svemu onome što nas kao narod okuplja u državi koja je izraz volje jednog naroda da bude samostalan, suveren na svojoj zemlji i zbog toga je važno poštivati institucije na ključne datume i voditi računa o tome da mlade generacije kroz obrazovni sustav, osobito onih koji se naravno ne sjećaju i početak 90. godina, budu svjesni zašto imamo državu i zbog čega je važno poštovati da je svoj potpuno.